Politika, obrazovanje, gospodarstvo, kultura, sport, sve smo ovo obuhvatili u ovotjednom izdanju emisije Županijski mozaik. Ako vas zanima, dobrodošli ste nam, ostanite s nama idućih 30 minuta i saznajte gdje smo to sve bili, što smo sve obišli i za vas saznali. Upravo iz ovih klupa ovdje županijski vijećnici na sjednici Skupštine Osječko-baranjske županije raspravljali su proteklog tjedna o brojnim temama. No, među svima njima najviše se istaknula ona vezana uz trenutačno stanje u cestingu. Kako je bilo na sjednici, pogledajte u idućim minutama. O aktualnoj situaciji u tvrtki Cesting, o čemu smo već izvještavali u našim informativnim emisijama, danas su raspravljali i županijski vijećnici. Naime, Osječko-baranjska županija vlasnik je 38% udjela u te tvrtke za koju je postojala sumnja da se priprema takozvano neprijateljsko preuzimanje, što se odvijalo iza leđa kako župana, tako i vijećnika županijske skupštine. Nakon što je preuzimanje spriječeno, župan je odlučio poduzeti određene radnje kako bi se budućnost ove tvrtke osigurala. To konkretno znači da se vlasnički udjel malih udjeličara, naravno i Osječko-baranjske županije, nije povećava, da nominalna vrijednost jednog udjela se povećava sa 1000 na 1400 kuna i to drugim riječima znači da nakon što se provede ovakav zaključak da Osječko-baranjska županija ima 55, odnosno 56%, a mali udjeličari 44% vlasništva. Iako je rasprava po ovome pitanju trajala satima, na kraju je većina podržala informaciju. Zbog navoda koje smo čuli i iz zapisnika nadzornog odbora i od određenih djelatnika, postoje opravdane sumnje da se radi o neprijateljskom pokušaju preuzimanja firme. Mislimo da je naš zadatak za sada sačuvati status quo u trgovačkom društvu dok se ne vidi što je to točno bilo, pod kojim uvjetima i kako. Da nešto doista neštima u Cestingu, mišljenje su i u HDZ-u, te su i oni podržali informaciju s ciljem da se do kraja istraži o čemu je konkretno bila riječ. Smatram da su mnoge stvari kod Cestinga nelogične, nejasne. Ne može ovakva jedna uspješna firma koja radi 110 miliona kuna posla godišnje ili 90 miliona koliko je bilo prošle godine vrijediti ukupno 24 miliona. To je apsolutno nelogično. Ivanović je mišljenja kako je donesen i zaključak svojevrsni kompromis. Moje mišljenje, mišljenja članova i kluba vijećnika Hrvatske demokratske zajednice da mi jesmo zato da se ovaj dio trezorskih dionica ne da na prodaju, jer po meni nije dobro da direktor poduzeća kupuje dionice i na taj način postaje vlasnik praktički toga poduzeća. Mislim da to nije dobro, ne umanjujući njegove zasluge za uspješnost poduzeća na kojem je on na čelu. Protiv je bilo samo 7 vijećnika HDSSB-a koji su kroz čitavu raspravu pokušavali nametnuti ideju da se ovime politika, odnosno župan, želi dokopati upravljanja Cestingom. Osječko-baranjska županija je ima namjeru i sve je ovo u funkciji isključivo zaštite radnika i Cestinga kao firme u cjelini, kao firme koja je brend Osječko-baranjske županije, koja dobro radi, koja je dobro poslovala svih ovih godina. Na potezu je sada Trgovački sud koji treba potvrditi odluke koje su donesene na Skupštini Cestinga, a koje nije htio potvrditi predsjednik Skupštine. Među ostalim točkama dnevnog reda našlo se i izvješće o radu župana za drugu polovinu prošle godine koje je prihvaćeno većinom glasova. Među pitanjima vijećnika kojima je započela sjednica, našla su se i ona vezana uz vladin projekt Slavonija. Vijećnika Eraka zanimalo je ima li Osječko-baranjska županija spremne projekte kako bi povukla novac. S obzirom na projekte koje imamo i u kojoj su fazi gotovosti, mislim da će 2,5 milijarde eura biti malo, jer ne radi se samo o Osječko-baranjskoj županiji, nego i ostale 4 županije ovdje na istoku Hrvatske. Na početku sjednice rečeno i kako je osnovan novi klub unutar Skupštine, klub nezavisnih vijećnika Snaga Slavonije, koji broji 15 članova, dok je onih HDSSB-ovih sada 8.
zgrade poput ove koja vapi za energetskom obnovom, njihovi suvlasnici sada mogu puno povoljnije obnoviti. Naime, protekloga tjedna župan Osječko-baranjski Vladimir Šišagić potpisao je ugovore sa 7 banaka i sada za kreditiranje energetske obnove višestambenih zgrada na raspolaganju stoji 20 milijuna kuna kredita. Inače, od 2010. na ovamo provedeno je 7 sličnih projekata ukupne vrijednosti 53 milijuna kuna. Osječko-baranjska županija jedna je od najagilnijih hrvatskih županija kada je riječ o projektima energetske obnove. Više od 5 godina radi se na energetskim obnovama kuća, višestambenih zgrada te objekata javne namjene kako bi se uštedila energija, no i novac. Kroz razno raznih 7 programa zajedno sa fondom isfinancirano je do sada projekata vrijednosti 53 milijuna kuna. Dakle, to su veliki financijski iznosi. Projekti energetske obnove nastavit će se i u budućnosti, a župan Vladimir Šišljagić potpisao je ugovore sa 7 poslovnih banaka u okviru projekata kreditiranja energetske obnove višestambenih zgrada. Danas smo potpisali ugovor sa 7 banaka sa područja Osječko-baranjske županije, a vezano ponovo za energetsku učinkovitost, ovaj puta se radi o višestambenim zgradama koji imaju potrebu za promjenom stolarije, odnosno termoizolacijom kako bi uštedjeli energiju. Dakle, 20 milijuna kuna kreditnog potencijala je osigurano. Kako bi se izrealizirao što veći broj projekata, županija će sufinancirati i kamatu za kredite, no i izradu projektne dokumentacije. Županija sufinancira kamatu od 2%, s tim da očekujemo da se jedinice lokalne samouprave pridruže ovom sufinanciranju kako bi kamata za krajnje korisnika bila što povoljnija. U ovome trenutku je poznato da Beli Manastir ide sa dodatnih 2%, a Đakovo i Belišće sa 1%. S obzirom da je za prijavu na ovaj natječaj potrebno izraditi projektnu dokumentaciju, a projektna dokumentacija je značajan stavak podnositeljima kredita, županija je odlučila osigurati 1 milijun kuna za sufinanciranje troškova izrade projektne dokumentacije. Konkretno svim onim korisnicima kojima banka bude odobrila kredit, županija će refundirati trošak koji su imali za izradu projektne dokumentacije i to do 50.000 kuna. Osječko-baranjska županija će nastaviti i niz drugih projekata vezanih uz energetsku učinkovitost, od kojih su neki već dobili zeleno svjetlo na državnoj razini. Prijavili smo projekte u vrijednosti od 67 milijuna kuna. Na fondu su oni već prošli prvu razinu. S obzirom da Ministarstvo graditeljstva zaključilo ovaj natječaj sa današnjim danom, u roku od 3 mjeseca očekujemo da se u većem dijelu, pa gotovo i svi ovi projekti odobre. Realizacijom projekata energetske obnove postižu se uštede energije do 50%, što znači puno za zaštitu okoliša, no i režijske troškove krajnjih korisnika, koji često znaju biti i duplo manji nego prije energetske obnove. Od 30 polaznika koliko ih je ovdje na Zavodu za informatiku pohađalo besplatne ECDL edukacije, 25 ih je uspješno položilo. Riječ je o samo jednoj od mjera koje županija provodi kako bi onim nezaposlenim, dugotrajno nezaposlenim osobama olakšala pronalazak posla. Kroz ova vrata Zavoda za informatiku 30 je polaznika tjednima uporno prolazilo dok nisu dosegnuli potrebnu razinu znanja i osigurali si diplomu u rukama. Riječ je o nezaposlenim osobama kojima bi ova diploma trebala olakšati pronalazak posla. Nezaposlena sam, imam vremena, normalno htjela bi nešto više naučiti ako imam već neko predznanje, tako da mi je ovo stvarno i meni korisno, a i malo sam vrijeme ubila, ali slobodno. A naučila je, kaže, dosta toga. Informacijske tehnologije, o virusima, zaštita i to obično svi manje vodimo računa, pogotovo mi žene, djevojke. Naučila sam o baze podataka, s njima se nisam susretala do sad i tako, eto, te neke osnove, to su stvari osnove neke. Te osnove Ante je odavno svladao, no u prijavi za posao nitko vam neće vjerovati na riječ. Što se tiče znanja, već ga imam, čisto da imam neki papir da mogu si lakše naći posao i to. Koji posao tražiš? One koji će mi pomoći. Mislim, posla nema. Tako da, bilo koji posao je dobar posao, a nažalost ne traže na znanju, nego na papiru. A taj papir od danas ima u rukama, kao i ostalih 25 polaznika koji su uspješno završili tečaj. Među njima ima i žena, i muškaraca, i mlađih, i starijih. Mi smo stvari se prilagodili svima njima da svima donekle bude zanimljivo. Neki su imali više znanja, neki manje, pa smo to prilagodili.
Ova edukacija financirana iz županijskog proračuna u suradnji sa Zavodom za zapošljavanje i nije jedina. Mi smo do sada negdje oko 850 polaznika kroz razno razne tečajeve za zidare, tesare, zavarivače, njegovatelje, cvjećare, za evo ECDL edukaciju, za projektante na računalima u AutoCAD-u, za rad na PC-u. Dakle, više od 15 razno raznih znanja i vještina organizirali kroz ovakve seminare. Iskustvo pokazuje da oni koji prođu edukacije, rekao je župan, doista i lakše pronalaze posao. Jer na kraju krajeva to su dodatne sposobnosti, dodatna znanja koji u redovitom poslovanju, uredskom poslovanju, a posebno u ovom slučaju radu na računala trebaju. Ove diplome priznate su u 148 zemalja, istaknuto je prilikom podjele, uz malu opasku da se ipak nadaju kako će trebati za posao u Hrvatskoj, a ne... Tako je, Zavod za informatiku je od 2008. certificirani ECDL test i edukacijski centar i za to vrijeme provodimo edukaciju za sve zainteresirane, a uz edukaciju provodimo i certifikaciju. Svi oni koji završe uspješno edukaciju mogu se certificirati i to u dvije razine. U prvoj razini je potrebno položiti 4 modula, u drugoj razini potrebno je položiti 7 modula i diplome koje se dobiju su međunarodno priznate diplome. Za edukaciju ovih polaznika iz proračuna je izdvojeno 70.000 kuna, a u posljednjih 10 godina za sve spomenute edukacije približno 3 milijuna kuna. Irska i ovaj kraj Hrvatske, nažalost, povezali su se kada je u pitanju iseljavanje i sve veći broj naših ljudi koji odlaze u ovu zemlju. No da ta suradnja može biti i dobra i pozitivna, pokazuje i činjenica da je u nastupni posjet Osječko-baranjskoj županiji došla veleposlanica Irske kako bi razgovarala sa županom o svemu onome na koji način se mogu povezati naše dvije zemlje na dobrobit i jedne i druge strane. Prvi susret irske veleposlanice u Republici Hrvatskoj s prvim čovjekom Osječko-baranjske županije, no nastupni posjet nije iskorišten tek za puko upoznavanje, već otvaranje tema koje su od velike važnosti kako za Hrvatsku, tako i za Irsku. Razgovarali smo o potencijalnim ulaganjima irskih poduzetnika u ovim vašim krajevima, o doseljavanju Hrvata u našu zemlju, u potrazi za poslom i na koji način taj trend iskoristiti za produbljivanje suradnje, ali i o mogućnosti privlačenja irskih turista u ove krajeve koji su preljepi. Hrvati u Irskoj posljednjih su godina puno češći prizor nego Irci u Hrvatskoj, ali u budućnosti bi ta slika za nas mogla biti znatno povoljnija, jer Hrvatska Irskoj, osim radne snage, može ponuditi zanimljive turističke sadržaje. U Irskoj, kao što vjerojatno znate, ima jako puno padalina, pa na godišnji odmor volimo otići negdje gdje je sunčano i toplo, no ne odlučujemo se isključivo za ljetovanje na moru. Mnogi vole aktivan odmor, lov, pecanje, povratak prirodi, planinarenje, pješačenje i bicikliranje. Takva je vrsta odmora sve popularnija kod nas. A to je ono što kontinentalni turizam istočne Hrvatske može ponuditi irskim gostima, no veleposlanica prepoznaje i druge potencijale. Osim turističke ponude, zanimljiva nam je i vaša poljoprivredna i prehrambeno-prerađivačka proizvodnja. Također imate vrlo jak IT sektor s kvalitetnim ljudima. Inače, robna razmjena sa Irskom je do sada bila na niskoj razini, to je svega negdje oko milijun američkih dolara, ali mislimo da postoji potencijal da se to razvije. Sa druge strane, u Irsku, posebno u Dublin, puno naših mladih ljudi iz ove Osječko-baranjske županije odlazi. Dakle, to je razlog više da uspostavimo što je moguće bliže kontakte. Pritom bi hrvatski iseljenici, od kojih mnogi rade u velikim međunarodnim kompanijama, mogle biti ta spona između Hrvatske i Irske, koja bi dovela do investicija i jačanja trgovinske razmjene. Da i jedni i drugi djelujemo u tom pravcu, dakle da i Osječko-baranjska županija u gospodarskom smislu, u smislu mogućnosti zapošljavanja i radnih mjesta, omogući što je moguće brži povratak naših mladih ljudi i svih ljudi koji su otišli van. Nakratko idemo do Donjega Miholjca, gdje je proteklog tjedna održana svečana skupština lokalnog dobrovoljnog vatrogasnog društva koje obilježava veliku, veliku obljetnicu, riječ je o 130 godina postojanja. Tim ih je povodom posjetio i župan Osječko-baranjski Vladimir Šišljagić.
Povijest vatrogastva u Donjem Miholjcu, kao i cijelom ovom dijelu Slavonske Podravine, seže još u daleku 1887. godinu. Cijelu ovu slavljeničku godinu u Donjem Miholjcu obilježit će niz događanja, a sve je počelo današnjom službenom izbornom godišnjom skupštinom DVD-a Donji Miholjac. Dobrovoljno vatrogasno društvo Donji Miholjac osnovano je daleke 1887. godine, znači ove godine punimo 130 godina, koje ćemo, nadamo se, i dostojno obilježiti kad za to dođe vrijeme, jel da? To bi tamo, predviđamo, jesen mogla biti. I u Ustavu, znači, kad grad slavi dan postojanja svog, obilježava dan Svetog Mihajla i Arkanđela, koji je ujedno i zaštitnik ovog mjesta. DVD Donji Miholjac uglavnom drži svoj stalni broj aktivnih i podupirajućih članova. Mi imamo, sad brojimo 62 člana, od kojih imamo, evo, nešto vani, ljudi koji su, znači, na priobalju, na radu, jedan dio u inozemstvu, tako da je sad po spisku, znači, oni ljudi koji ne mogu ispunjavati obaveze unutar onog što se nameće, jel da, i temeljem statuta. Imamo 58 ljudi koji su nam na dispoziciji. To je od onog aktivne, operativnog dijela do, evo, ovih sačasnih članova, jel da, koji izvršavaju svoje dužnosti i mogućnosti. Ovo dobrovoljno vatrogasno društvo sa dugom tradicijom, 130. obljetnica, jedno od 142 dobrovoljna vatrogasna društva na području Osječko-baranjske županije. I ovdje isto tako, kao što znate, participiramo i snosimo troškove i liječničkih pregleda i osiguranja, ali isto tako i nabavku opreme, vatrogasnih vozila i ulaganja u kapitalne investicije, odnosno vatrogasne domove. Osječko-baranjska županija sustavno skrbi o adaptaciji i dogradnji objekata dobrovoljnih vatrogasnih društava, kao i opremanju svih društava na svom području. Osiguravali smo financijska sredstva i ovdje za DVD Donji Miholjac, za adaptaciju, za njihove kapitalne projekte, ali ono što bih još istaknuo, dakle, i na ovoj izbornoj skupštini biraju se čelnici ovog dobrovoljnog vatrogasnog društva. Suradnja je i sa ovim DVD-om bila izvrsna. A inače, vatrogasci i na području Miholjštine, ali na cijelom području Osječko-baranjske županije su snaga koja u svim situacijama gdje treba otkloniti pogibelj, gdje treba zaštititi i osigurati materijalna dobra, u izvanrednim situacijama sjajno djeluju. Čelnici DVD-a Donji Miholjac najavili su kako će tijekom jeseni organizirati posebnu slavljeničku zabavu za 130. obljetnicu postojanja svog vatrogasnog društva. Desetu godinu za redom kulturno-umjetničko društvo Josip Šošić iz Tenje organiziralo je tradicijsku manifestaciju Pokladno jahanje. Ova je manifestacija koja je vezana upravo uz graničarske krajeve i značajan je dio kulturne baštine. Iako su pokladna jahanja uglavnom tradicija Slavonske Posavine, mještani Tenje s velikim zanimanjem su uveli i nastavljaju ovakva tradicijska događanja u svom mjestu. Pokladno jahanje u Tenji polako postalo je itekako prepoznatljiv događaj za cijelu Slavoniju. Iz godine u godinu broj posjetitelja, kao i broj jahača, sve je veći i veći. Da, ovo je 12. pokladno jahanje. Krenuli smo, kad smo se vratili u Tenji, nastavili onu tradiciju naših starih. Hvala Bogu, održalo se. Svake godine sve veći i veći broj sudionika, konjanika, ove godine 46 konjanika ima. Kulturno-umjetničko društvo Josip Šošić ovdje iz Tenje zaista obiluje razno raznim aktivnostima sa raznim manifestacijama, čiji je nazivnik čuvanje tradicije, kulture i baštine. Jedno od njih je pokladno jahanje. Točno je da je 12. po redu, međutim i ovdje u Tenji, ali diljem Slavonije, pokladna jahanja zapravo su stoljećima ovdje, preko 200 godina, a zapravo kao na sjećanje i tradiciju graničara na Savi, konjanika koji su redovito, evo, u ovo vrijeme posjećivali graničare, lijepo opremljeni, ukrašenih onih hormi na konjima. Sudionik sam mnogih tih pokladnih jahanja i sve je to lijepo. No, Josip je to uspio dići na jednu visoku razinu, od samih konjanika koji dolaze na pokladno jahanje pa do njihove oprave, do konja koji se ovdje pojavljuju. I drago mi je da
čovjek evo u jednom kraju kao što je Tenja, koja nije izvorna šokadija i nije nikada to ni bila, da je vratio običaj evo koji su se prakticirali u onom dijelu i Brodsko-posavske i Vukovarsko-srijemske županije ovdje kod nas u Osječko-baranjsku županiju blizu grada Osijeka, što je vrlo, vrlo bitno. Tradicija je najbolja potvrda identiteta, a meni je drago da u Tenju, da ovdje ima sjajni ljudi koji tu tradiciju podržavaju, i ne samo to, nego šalju poruku da ono što je u našoj prošlosti vrijednost, da treba uvažavati upravo zbog toga da bi bili sigurni i mirni u očekivanju naše budućnosti. I ja sam danas ovdje došao, ovo su dragi ljudi koji doista rade marno, vrijedno, i od njih čovjek očekuje, jer pokazuju kako se treba ponašati da bismo kroz tu svoju tradiciju činili vrijednosni sustav tako da od toga se prepoznaje to što je to hrvatsko, zašto treba živjeti, zašto treba raditi, i onda možemo biti sigurni u svoju vlastitu budućnost. Pokladno jahanje tradicija koja traje više od 200 godina, još od vremena Vojne krajine. Današnji su graničari, svečano odjeveni, išli u obilazak svojih graničnih postaja noseći pokladno jelo i piće. Po povratku s granice jahači su projahali svim sokacima u selu, a domaćini bi im iznosili piće i ocjenjivali čiji je konj ljepši i gizdaviji. Evo, ove godine 12. puta za redom je kulturno-tradicijska manifestacija pokladnog jahanja u Tenji. Možemo biti ponosni, evo, uspjeli smo od ovoga uistinu stvoriti jednu tradiciju, da pokažemo ovaj običaj koji je inače specifičan za granične dijelove Slavonije. Međutim, evo, kod nas to u Tenju postaje na neki način i dio turističke ponude ne samo našeg mjesta, nego i grada Osijeka. Danas, evo, na 6 postaja gotovo 1000 posjetitelja je garancija da će ova manifestacija sve više i više privlačiti posjetitelje. Evo, prvi puta da se ovdje... Nije. Bili smo tu 7-8 puta već, svake godine dođemo, ali uvijek neko drugi iz naše udruge dođe od jahača. Koliko ima članova vaše udruge? Oko 20-25. Iz Vukovara. Po koji put ste se ovdje na ovoj akciji? Po drugi put. Kako vam se čini? Pa super. Kako ste se uopće zaljubili u konje i sve skupa ovo? Pa to je od strikana krenio, on je nabavio konje i onda je meni tata kupio i tako je to krenilo. Početak godine, vrijeme je kada se sumiraju rezultati i postignuća iz one godine prije. Tako je bilo i kada je u pitanju sport i sportaši Osijeka i Osječko-baranjske županije. Odabrani su oni najbolji, a svečanost je održana upravo ovdje u Hrvatskom narodnom kazalištu. Atletski olimpijac i hrvatski rekorder u skoku s motkom Ivan Horvat i njegov atletski klub Slavonija Žito najbolji su sportaš i sportski kolektiv, a dizačica utega Mihaela Kruljac najbolja sportašica grada Osječka i Osječko-baranjske županije 2016. godine u tradicionalnom 59. izboru zajednice športskih udruga grada Osijeka, športske zajednice Osječko-baranjske županije i dnevnika Glas Slavonije. Na svečanosti u Osječkom HNK u nazočnosti gradonačelnika Ivana Vrkića i župana Vladimira Šišljagića dodijeljene su i brojne druge nagrade najboljim i najperspektivnijim sportašima i sportskim kolektivima. Sezona je sjajno otvorena i to je dobro, ali trenutno fokus je sada ovdje na ovoj nagradi. Jako smo sretni, zadovoljni, definitivno motiv više za daljnji trud, rad i da bude to stvarno puno bolje iduće sezone, možda da se vidimo opet ovdje. Upravo želim zahvaliti što ste me proglasili sportašicom grada Osijeka, što mi je iznimno vrlo velika čast. 2016. mislim da mi je do sad najuspješnija godina bila što se tiče u mojoj sportskoj karijeri. Znači, prva sam žena koja je izbacila 100 kg i prva žena koja je uopće spojila 200, znači biatlon. Dobro dođe ovo da na jednom mjestu vidimo sve što u prethodnoj godini se učini. Vidi se da je to trud, organizacija, jedan sjajan rad svih naših sportskih institucija, posebice sportaša, i onda nije problem, da pače, veliko je zadovoljstvo kad ulažemo i kad vidimo da ima rezultata. Nisu u pravu oni koji vide u našem gradu sve crno i sve depresivno. Kroz sport se najbolje vidi stanje duha jednog grada, a ako ga mjerimo po onome što smo danas ovdje vidjeli, onda možemo biti zaista sretni i zadovoljni, jer iz godine u godinu se potvrđuje da Osijek proizvodi, rekao bih, lansira čitav niz nadolazećih izvrsnih vrhunskih sportaša, a to ne bi moglo biti bez široke baze koja u našem gradu postoji. Prema tome, to samo govori kako je situacija zrela za usvajanje ozbiljne strategije o razvoju sporta u gradu Osijeku. I ova županija, ali zapravo i Osijek je i športski grad. Ovdje se diše športski, puno športskih klubova i sjajni rezultati, zapravo nešto što se ponavlja iz godine u godinu. Evo i ove godine
A možda je zanimljivo, dakle nakon 30 godina, jer ovo je 59. puta po redu najuspješniji i športaš, ali klub, dakle nakon 30 godina Osječka kraljica športova, Osječki atletski klub Žito, je dobio najviše priznanje. Najuspješniji sportaš s posebnim potrebama je Franko Štimac, član plivačkog kluba osoba s invaliditetom Delfin, a najuspješniji sportski kolektiv u istoj kategoriji športski invalidski klub Hidra Osijek. Uzor trofeje Matija Ljubek dodijeljen je legendarnoj osječkoj rukometašici i trenerici Kati Cileš, dok je najboljim trenerom grada Osijeka 2016. proglašen trener osječkog nogometnog prvoligaša Zoran Zekić. Ja se mogu samo zahvaliti na toj nagradi. Naravno se mogu zahvaliti svojim igračima, svim ljudima koji rade u klubu. I nadam se da će, siguran sam da će to biti postrek za daljnji rad. Između ostalih, za dostignuće u 2016. godini dodijeljeno i 7 nagrada trofej kuna za perspektivne sportaše te 4 cjeloživotne nagrade Sokol zaslužnim sportskim pedagozima. I za sam kraj, kratak podsjetnik na ono natjecanje koje se održavalo ovdje u dvorani Gradski vrt. Riječ je o otvorenom prvenstvu Osijeka u šahu. Ovo natjecanje organizirali su Šahovski savez Osijeka i Šahovski klub Dragovoljac, a otvorili ga gradonačelnik Vrkić i župan Šišljagić. U VIP salonu nastavno-sportske dvorane Gradske vrte započelo je otvoreno prvenstvo Osijeka u šahu Osijek Open 2017. U svojoj desetljetnoj povijesti ovo natjecanje u jubilarnom izdanju bilježi najveći broj sudionika do sad. Preko 80 igrača, igra se 7 kola, u nedjelju ćemo dobiti pobjednika koji će dobiti ovaj veliki pehar. Nagradni fond je 10.300 kuna, imamo 17 nagrada i mislim da smo mi kao organizatori ispunili sve što se treba da bi šahisti se bolje osjećali. Znači, pobrinuli smo se za njihov smještaj i očekujem da će ovo biti jedno lijepo prvenstvo i da će pobijediti onaj koji je najbolji. Među tih 17 nagrada, osim one po plasmanu, osigurane su i pojedinačne, primjerice za najbolju ženu sudionika, veterana, juniora, što ovo natjecanje čini posebnim. Prvenstvo su otvorili osječki gradonačelnik Ivan Vrkić i župan osječko-baranjski Vladimir Šišljagić. Velika je stvar da se uopće natječemo, jer bez natjecanja nema razvoja. A čak i u sportu to je dobra poruka, jer kroz tu poruku pokazujemo da smo aktivni, da koristimo glavu, da tražimo rješenja, a u današnje vrijeme veliki problema, najviše što nam treba to su rješenja, pa čak i u sportu, a evo najbolji primjer je zato šah. Nakon otvorenja gradonačelnik i župan odigrali su egzibicijski meč bez konkretnih pravila, s obzirom da je gradonačelnik priznao kako inače ne igra šah. No zato u našoj županiji ima velik broj onih koji igraju i uspješni su u tome. Mi u Osječko-baranjskoj županiji imamo 19 klubova sa izuzetno kvalitetnim igračima, šahistima koji ostvaruju vrijedne rezultate i na nacionalnoj razini, ali i na međunarodnim natjecanjima. I uz ova dva sportska priloga završavamo ovo izdanje Županijskog mozaika. Hvala lijepo što ste bili i ovoga puta s nama. Vidimo se za točno tjedan dana. Doviđenja!